Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Večeras u Dnevniku možete pogledati. Smanjena potrošnja plina za 10% u 2011. građani postali energetski učinkovitiji. Je li riječ o povećanju svijesti o važnosti racionalne upotrebe energije ili smanjenom kućnom proračunu? Vikend posvećen knjigama, radionice i promocije na Slavonija Liberu u Vinkovcima. U Vukovaru otvoren prvi like book. Dani Ivana Domca u Privlaci uz obilježavanje Dana općine i ove godine manifestacija posvećena istaknutom slikaru. Lokalni opskrbljivač prirodnog plina i operator distribucijskog sustava Plinara Istočne Slavonije unatoč teškoj 2011. godini uspjela je u potpunosti ispuniti zacrtani poslovni plan, ali i poslovati s profitom. Ipak, po mnogo čemu, prošla godina bila je specifična. Više zna Hrvoje Niče. Kontinuirana opskrba prirodnim plinom bez prekida isporuke i bez pada tlaka osnovne su činjenice koje su obilježile prošlu poslovnu godinu Plinare Istočne Slavonije. Ipak, ukupna količina koja je isporučena krajnjim potrošačima manja je nego 2010. godine za oko 2 milijuna kubičnih metara plina. Šišarka, opeka, prešli su na druge energente kao kameni ugalj je opeka, a šišarka je na drvnu biomasu. Osim što je dakle smanjena potrošnja kod velikih kupaca, ako je suditi po potrošnji plina u 2011. godini, građani su postali energetski učinkovitiji. Zbog povećanja svijesti o važnosti racionalne upotrebe energije ili smanjenog kućnog proračuna, za svakog od nas je da procijeni pojedinačno. Jedan dio preko 1000 naših potrošača je isključen sa sustava, znači uopće ne koristi plin nego neki drugi energent. S prosječno potrošenih nešto više od 1400 kubnih metara plina u kućanstvima došlo je do ukupnog smanjenja potrošnje od 10%. Ipak uspjelo se investirati, što je vidljivo kroz veći broj priključaka, ali i uvođenju plina u stambene zgrade. Naime, u Vinkovcima su ostale još tek 3 zgrade koje nemaju centralno grijanje. Ove zgrade koje nemaju riješeno centralno grijanje, a to je još ostao dio u Vinkovcima i najveći dio u Županji, rješavamo gdje ima više zainteresiranih. Tamo idemo u te zgrade. Ja se nadam da ćemo zgrade koje nemaju riješeno centralno grijanje riješiti ove i sljedeće godine, tako da i to je pri kraju. Na rad ove tvrtke pozitivno mišljenje dala je i revizija, kao i Županijska skupština koja je prihvatila izvješće o radu. A u tom dokumentu stoji kako su prihodi ostali na razini 2010. godine, dok je dobit ipak prepolovljena, iznosi 437 tisuća kuna. Od prvog dana svibnja došlo je do promjene tarifnog sustava koji će na građane utjecati kroz fiksnu naknadu za svako domaćinstvo, te će iznositi 16 kuna i 50 lipa plus PDV. Ovaj iznos neovisan je o Plinari Istočne Slavonije, te riječ o prihodu državnog proračuna. A sukladno proračunu općine Privlaka ulaže se u postizanje boljih životnih uvjeta za sve mještane. Kao i svake godine, obilježavanje Dana općine prilika je za zbrajanje rezultata iz prethodnog razdoblja. Općinska vlast, ali i žitelji općine Privlaka imaju se čime pohvaliti u proteklih godinu dana. Dosta je učinjeno unatoč teškoj ekonomskoj situaciji. Uspješno je odrađeno dosta toga kada je riječ o rješavanju problema komunalne infrastrukture, i to uglavnom uz pomoć Ministarstva regionalnog razvoja, Hrvatskih voda i Vukovarsko-srijemske županije. Od najznačajnijih radova izvedeni su radovi na kanalizacijskoj, odnosno kolektorskoj mreži u Čolićevoj ulici, u ulici Bana Josipa Šokčevića, dijelom u Ive Lole Ribara i u Falićevcima. U općini Privlaka, u kojoj živi nešto više od 3000 stanovnika, što je za 700 osoba manje prema popisu iz 2001. godine, vodovodna mreža proteže se na više od 20 km, čime je dostupna za više od 95% stanovništva. Radili smo na izradi projektne dokumentacije za dogradnju vodovodne mreže. U tijeku je završni postupak javne nabave za projektnu dokumentaciju druge i treće faze kanalizacije, izradu idejnog rješenja, idejnog projekta uređaja za prečišćavanje otpadnih voda. U proteklih godinu dana radilo se i na poboljšanju cestovne infrastrukture, i to nerazvrstanih cesta u dužini oko 3 km. Vrijednost radova je oko 2,5 milijuna kuna, od čega je iz općinskog proračuna izdvojeno 500 tisuća kuna.
U tijeku je i izrada projektne dokumentacije za uređenje središta mjesta. Ovih dana je završena i projektna dokumentacija za obnovu ograde oko stare crkve, te se radi i na uređenju ograde na mjesnom groblju. Županski poduzetnik Marijan Živković Patričar ugostio je danas Fikreta Abdića. Razmotrili su mogućnosti za suradnju između dvije tvrtke koje su u posrednom ili neposrednom vlasništvu ovih poduzetnika. Prvi čovjek nekadašnjeg velikog kladuškog Agrokomerca Fikret Abdić nakon 10 godina boravka u pulskom zatvoru zbog osude za ratne zločine na području Cazinske krajine odlučio se vratiti u poslovni svijet. Jedan od prvih poteza jest moguća suradnja sa županjskim poduzetnikom Marijanom Živkovićem Patričarom, kojeg je danas posjetio sa suradnicima. Čovjek koji je i za vreme Jugoslavije i danas ima izuzetno veliko znanje i mislim da se od tog čovjeka može jako puno naučiti i mislim da ćemo stvoriti zajedničku suradnju između firme Patričar i njegove čerke i sina. Prema Živkovićevim riječima potencijala za suradnju ima posebice u proizvodnom sektoru. Vjerojatno zajednički razvijali posao u okolici Bihaća preko u Bosni, jer on ima strašno velike zacrtane projekte. Od njegovih projekata koji sam čuo, vjerujem da i firmi Patričar odgovara, a isto tako mislim da on pokriva Rijeku, njemu je firma registrirana u Rijeki. Iako je svjestan o podijeljenim stavovima javnosti po pitanju Fikreta Abdića, Živković se time ne zamara. Ko mene interesira kao znanje i mislim da bi on, ne samo ja, već veliki broj ljudi u Hrvatskoj mogli iskoristiti to njegovo znanje. Sam Fikret Abdić nije želio dati izjavu za našu televiziju, jer kako je rekao u neformalnom razgovoru, prvo bosansko-hercegovačka javnost mora čuti njegovu stranu priče koja je, kaže, zanemarivana sve ovo vrijeme. S druge pak strane, njegov današnji domaćin bio je pun dojmova. On je pun ideja, ali ne ideja koje nisu za provest, već ideja koje treba provesti u djelo, a to može u djelo provesti samo ljudi koji vjeruju u sebe i koji vjeruju u njega. Unatoč tome što je zagazio u 8. desetljeće života, Abdić je i dalje pun želje za obnovom nekadašnjeg poslovnog giganta. Hoće li tome doprinijeti i suradnja s tvrtkom Patričar, ostaje za vidjeti. A ostaje vidjeti i kakva budućnost čeka hrvatske maturante. U svakom slučaju za njih sada počinje neki novi život. Jučer su se u gradovima diljem Hrvatske oprostili od srednje škole. Vesela je Norijada bila i u Vinkovcima. U večernjem koncertu na Trgu Vinkovačkih jeseni uživali su maturanti vinkovačkih srednjih škola. Iako bez većih posljedica, ni ova Norijada nije prošla posve mirno. Zabilježena su remećenja javnog reda i mira u Županji i Vinkovcima. U Župansku gimnaziju u popodnevnim satima došla su dva vidno alkoholizirana maturanta uz galamu po hodnicima škole, htjeli su ući u učionice. Ometali su nastavu, te ih je jedan od profesora opomenuo i zamolio neka izađu iz škole. To im se očito nije svidjelo, pa je 18-godišnjak zamahnuo bocom na profesora, ali se ovaj izmaknuo, pa je maturant zamahnuo u prazno. Nakon toga šakom je nekoliko puta udario profesora u glavu, pa je pozvana i policija. U Vinkovcima je jedan maturant pod utjecajem alkohola udario drugog, ali on nije zatražio liječničku pomoć, niti je prijavio napad, pa nije poznat njegov identitet ni težina ozljeda. U nastavku donosimo i pregled ostalih vijesti. U protekla 24 sata na području policijske uprave Vukovarsko-Srijemske ponovno veći broj ilegalnih prelazaka granice. U tri slučaja u nezakonitom prelasku državne granice zatečena su i uhićena devetorica stranaca. U Polju u blizini mjesta Retkovci zatečena su i uhićena dva državljana Palestine. Pored ceste kod Apševaca u šumskom predjelu Ugljara zatečena su i uhićena tri državljana Kosova i jedan državljanin Srbije, a južno od međunarodnog graničnog prijelaza Bajakovo zatečena su i uhićena tri državljana Maroka. Provedenim kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je da su nezakonito prešli državnu granicu Hrvatske, zbog čega je doneseno rješenje o protjerivanju, određena zabrana ulaska i boravka u Hrvatskoj, te je pokrenut postupak readmisije u Srbiju. Na Trgu Republike Hrvatske u Vukovaru igrala se sjedeća odbojkaška utakmica između Invalidskog odbojkaškog kluba Zagreb i Udruge kluba sjedeće odbojke Vukovar. U suradnji s Udrugom specijalne policije iz Domovinskog rata i Hrvatskim centrom za razminiranje predstavljena su pirotehnička pomagala i oprema, te upoznavanje s minsko-eksplozivnim sredstvima. U prezentaciji minsko-eksplozivnih sredstava sudjelovali su i stradali pirotehničari. Ovakva događanja provodit će se u mnogim hrvatskim gradovima u okviru kampanje Zajedno za Hrvatsku bez mina, koja se provodi do kolovoza.
Međunarodni dan biološke raznolikosti obilježilo je oko 80 učenika i 13 učitelja osnovne škole Dragutina Tadijanovića iz Vukovara. U okviru projekta Istražujem, saznajem, čuvam, volim svoj zavičaj sudjelovali su u radionicama i terenskoj nastavi u šumi, na poučnoj stazi Kanovci te na Pikovom stanu u Vinkovcima. Sve sa jednim ciljem, a to je da ovo mjesto postane prvi dječji istraživački centar u Vukovarsko-srijemskoj, za cijelu Vukovarsko-srijemsku županiju i jedan od prvih u Republici Hrvatskoj. Na Starim Kunjevcima održana je treća proljetna škola fizike. Ovogodišnja tema bila je igrom kroz fiziku, a uz izlaganja na zanimljive teme proljetna škola fizike obuhvaća i praktičan rad i istraživanje učenika i nastavnika kroz pokuse. U tijeku je prvi sajam knjiga u Vinkovcima. Slavonija Liber, osim prodaje knjiga po pristupačnim cijenama, nudi i bogat program raznih radionica i promocija knjiga. Predstavljen je tako među ostalim i roman Julien Bušić Živa glava u najnovijem uratku. Autorica donosi stvarnu priču Vukovarke koja je prošla stravičnu borbu za vlastiti život i doživljavala seksualna zlostavljanja, a što je najgore, nakon rata živjela u blizini zločinca koji nije odgovarao za svoja zlodjela. Svojevrsna je ovo potpora silovanim ženama koje su doživjele strahote u Domovinskom ratu, o kojima se, smatra autorica, nedovoljno govori. Žene su samo nedavno počele progovoriti o tome. Oni su to nosili 20 godina u sebi i nisu o tome uopće govorili, pa nismo ni znali. Ali sad kad znamo, onda treba nešto poduzeti, jer predugo su već patili sami, mi moramo pomoć. Svoje sajam knjiga dobio je i Vukovar. Prvi Like Book održan je u organizaciji Hrvatskog radija Vukovar, Vukovarskih novina i Gradske knjižnice i čitaonice Vukovar. Sajam je imao i humanitarne značajke. Prikupljena su sredstva za rad asistenata u nastavi. Like Book po prvi puta organiziran je na inicijativu Poteklo s Hrvatskog radija Vukovar. Osim što su brojni posjetitelji mogli kupiti knjige snižene do čak 80%, ova vukovarska priča ima i humanitarne značajke. Prikupljamo novac za rad asistenata u nastavi. Naime, za rad jednog asistenta u nastavi potrebno je 42 tisuće kuna. To je gotovo pola milijuna kuna na razini cijelog grada, jer grad Vukovar je gotovo jedini grad u Hrvatskoj koji ima u svim svojim osnovnim školama asistente u nastavi koji rade sa djecom sa posebnim potrebama. Kako novac za njihov rad u gradskom proračunu nije osiguran, ovakve i slične akcije su više nego dobrodošle. I djelatnice Vukovarske gradske knjižnice uključile su se u humanitarnu akciju. Bilo je i oni koji su samo ostavili svoj doprinos i na taj način se uključili u ovoj našoj akciji, a naravno bilo je oni koji su kupili puno knjiga. 15 izlagača prvog Like Booka zadovoljni su odazivom i kupnjom knjiga. Brojni posjetitelji imali su na raspolaganju više od 5000 naslova. Dok su odrasli mogli kupovati knjige, oni najmlađi imali su mogućnost uživati u susretima s autorima i glumcima. Mislim da je danas vrlo, vrlo teško ako ste izvan nekog velikog centra doći do knjige, naročito doći do knjige po nekakvoj povoljnoj cijeni. Tako da mislim da je Gradska knjižnica Vukovar danas napravila vrlo, vrlo kvalitetan posao. U okviru Like Book sajma pripremljene su i dječje igraonice, te su najmlađi mogli crtati stripove i naravno čitati za njih primjerene sadržaje. A različiti sadržaj nude se i u privaci u kojoj se, kako smo već rekli, obilježavaju dani općine, ali i manifestacija Dani Ivana Domca. Na likovnoj koloniji sudjelovalo je 8 slikara, a djela koja su nastala bit će darovana kudu Ivana Domca. Likovna kolonija organizirana je u dvorištu rodne kuće ovog istaknutog privlačanina. Četvrtu godinu među likovnim umjetnicima na koloniji pojavljuje se Ivan Lončar Žan, dugogodišnji prijatelj Ivana Domca. Surađivali smo dugo, neposredno i kada je došao iz Lošinja, pa sam završio mu tada i njegov portret. Drago mi je da su u Privlaci prepoznali da je Ivan Domac veliko ime i zato su nazvali kulturno-umjetničko društvo Ivan Domac, jer naš akvarelista Ivan Domac nije dovoljno dobio publicitet. On mora ići u plejadu neprocjenjive hrvatske baštine. A neprocjenjiva likovna djela nastala su i ovoga puta u dvorištu Domčevih u Privlaci. U budućnosti će krasiti prostorije Privlačkog kulturno-umjetničkog društva.
Meni je drago da se i općina ove godine odazvala i da je poduzela više aktivnosti i da smo se evo skupili u ovome broju ovdje, da ipak Ivan Domac ima neko mjesto u našoj hrvatskoj umjetnosti i to je našoj kulturnoj povijesti. U ovoj kući djetinjstva i posljednje godine života proveo je Ivan Domac. Radio je tu sve do 1975. godine. Ta kuća trebala bi postati muzej s djelima koja su ostala iza Domca. Moje slike su kod mene pohranjene, ali niko ih ne vidi. Ali to je šteta što se ne vide slike. Volio bi da tu stavi obnovi i da ipak narod vidi. Jel? Kod mene kod kuće je uokvireno oko 200 komada. I ima možda 10-15 onako koji su završeni. Osim likovne kolonije u okviru manifestacije Dan Ivana Domca, za sutra je najavljen bogat kulturno-umjetnički program koji će započeti u 17 sati okupljanjem folklornih skupina, konjogojaca i mališana iz privlačkog vrtića Palčica ispred kuće Ivana Domca. Kao poslastica za kraj obilježavanja dana općine Privlaka, folklorni ansambl Slavonski Brod održat će koncert, dok će u 21 sat u središtu Privlake, Privlačane i goste zabaviti vrsni tamburaši Kristali te grupa Babilon. S ovom najavom stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Budite i dalje uz naš program. Hvala vam za pozornost i ugodan večer.